Rasprava oko proračuna povukla je niz pitanja na današnjoj sjednici gradskog vijeća. Rebalansom proračuna planira se značajno povećanje od 11.438.327 eura. Odmah su spomenuti projekti poput igrališta na Šipanu, Ljetnikovca Crijević Pucić koje koristi Dubrovački simfonijski orkestar, Azil za životinje te Dom umirovljenika. Predlažemo amandmanom smanjenje prijedloga proračuna iz Upravnog odjela za turizam, gospodarstvo i more. U projektu Respect the City ovim rebalansom predviđa se čak za 118.000 eura povećanje iznosa za taj projekt, to je otprilike 1.000.000 kuna. A mjesto gdje bi prenamijenili, odnosno gdje bi rebalansirali taj iznos je u provedbu plana upravljanja povijesnom jezgrom, odnosno provedbi plana upravljanja kakvog smo usvojili na ovom gradskom vijeću. Što se tiče provedbe plana upravljanja, izvorno u proračunu bilo je planirano samo 13.000 eura, što je zaista iznos koji je više nego smiješan. Razlog zašto isti neprihvaćan prije svega leži u neistinama ovdje iznesenim. Naime, kontinuirano, konstantno, koliko god objašnjavali, koliko god pričali, kako plan upravljanja nije jedna stavka u proračunu. Plan upravljanja je više stavki u proračunu grada Dubrovnika koje nosimo i koji se kontinuirano realiziraju u posljednjih godinu dana, a na osnovu dobivenih zadataka koji upravljački odbor usvaja, donosi i mi implementiramo u proračun. Dakle, istaknuti kako smo mi u prošlom proračunu, odnosno ovom originalnom, usvojili 13.000 eura je potpuna neistina. I vi to znate, gospodine Capor, i vi to kontinuirano ponavljate. Rasprava se povukla i oko pitanja financiranja kulture. Je li je vama vrlo demokratski replicirala na vaše tvrdnje da mi u tom području ne činimo dovoljno ili možemo reći tako da smo krkani koji ne njeguju dubrovačku kulturu. Ja sam to slobodno interpretacijom preveo. Naravno da vi to niste mislili tako grezo, naravno, ali vi ste to mislili jedno fino dubrovačko, ali da ostane ona intelektualna superiornost naš socijaldemokrata, a vi drugi ste sišli iz brda, pa dobro ne razumijete. Ja opet slobodno prevodim. To ono kad vam po dubrovački lijepo serviraju, a gospođa Došner vam je dubrovački lijepo odgovorila. Dakle, vi tumačite što se tiče predsjedniče što ja hoću reći. Ubacujete mi riječi i sebe nazivate krkanom i meni je žao što stvarno tako mislite o sebi ili ne znam u kojem trenutku sam ja promislila uopće, ali evo da li čitate misli ili ne znam, onda imate, ne znam, krivu kuglu za čitanje misli i tako dalje, da sam ja uopće promislila o tome, ali evo, žao mi je što na taj način uopće razmišljate i tako želite obrnuti cijelu ovu priču. Amandman stranke Srđe Grad je odbijen, rebalans proračuna većinom glasova je usvojen.